Dragi moji prijatelji, lijepi vam pozdrav. Evo, dobrodošli konačno u jedan pozdravni video i malo da vam kažem dve, tri nove informacije. Ovo će biti kraći informativni video, ići će i na TikTok i na YouTube jer trajati će 10 minuta. Pa ću ja onda uputiti neke pozdrave i usput ću vam reći, mogli ste uočiti nedugo nekoliko rođendanskih čestitki koje sam ja uputio osobno nekim prijateljima, pratiteljima, gledateljima, fanovima i slično. To su bile plaćene rođendanske čestitke gdje su me te osobe zamolile da im čestitam, odnosno većinom su to bili prijatelji tih osoba kojima sam ja rođendan čestitao, prijatelji, poznanici koji su mi se sami javili porukom mailom, porukom na Instagramu, porukom na Messengeru, su mi se sami javili raznim porukama da im čestitam rođendane, to jest ili njima ili njihovim prijateljima, evo, i to su bile plaćene čestitke. Napomena za sve, dragi moji, ali za sve. Želite li vi rođendansku čestitku ili pozdrav? Morati ćete poslati mail ili poruku negdje drugdje. Ja zbog drugih poslovnih obaveza koje imam mnogo ovih dana, ne samo čestitke što mi ljudi šalju da im čestitam rođendane, izuzmimo sada to, nego i druge poslove koje radim na području grada Delnica i okolice. Pomoćni sam radnik svima, pomažem mnoštvo ljudi u Delnicama me zove za ispomoć, za drva, pa kod jednog klimara radim kao pomoćni radnik i tako. Ima tu puno posla što ja radim. Uglavnom, da skratim priču, ja ne stignem sve poruke i komentare pročitati. I ja jednostavno to ne stignem iščitati, a pogotovo sa TikToka gdje ima i najviše komentara. Tako da mnogo zahtjeva za neke čestitke i pozdrave će mi promaknuti, jer nažalost to ne stignem. Pogotovo na tom TikToku. Tu ima i izgubljenih komentara koje ja sve ni ne stignem pročitati, evo. Lijepe pozdrave šaljem svima i u ime svoga prijatelja Slavena Gašparca, koji je glavni uz mene kada je sa mnom. Kada je sa mnom, on je uz mene glavna zvijezda. A sada, evo, ide nekoliko pozdrava. Došao je red malo da uputim samo neke pozdrave koje ste zatražili. No, sve jedan put mora doći na red. Od nekud uvijek treba početi. Jednom treba početi. Evo, pa sam ja započeo sa samo nekim pozdravima. A nakon toga idem opet slagati posebne rođendanske čestitke za neke prijatelje, gledatelje itd. itd. Za neke određene ljude koji su se javili na zahtjev da žele rođendansku čestitku. Odnosno, većinom se javljaju prijatelji prijatelju, znači neko drugi se javlja. Tko želi neku čestitku ili pozdrav za neku drugu osobu. Dakle, većinom su ljudi se javljaju kad nekom drugom žele uputiti pozdrav ili čestitku preko mene. Eto. Idemo sad da skratim priču. Idemo na pozdrave. Pozdrav prijateljima, pratiteljima. Pozdrav Filipu Čeliću, Emanuelu Kovačiću i Lovru Smolčiću iz Zagreba. Eto, puno im uspjeha želim u njihovom školovanju. Idu u neke gimnazije tamo u Zagrebu. Onda,
Dalibor Novak iz Gornjeg Sajna. Lijepi mu pozdrav Daliboru Novaku iz Gornjeg Sajna. To vam je pored Brod Moravica jedno selo tu u Gorskom Kotaru. Također lijepi pozdrav i Mati Žgaljić sa otoka Krka. Eto, velika mi je čast i zadovoljstvo tako nekima uputiti pozdrav. Tako isto lijepe pozdrave šaljem i Slavenu Kliceku i njegovim vjernim pratiteljima, mislim i uz Slavena Kliceka, znači i neke vjerne pratitelje u Briselu i Belgiji. Evo. I lijepi pozdrav za Kristinu Logara iz Hercegovine i lijepi pozdrav za Janu Jakolić. A sada, nedugo što sam dobio u redakciju, lijepi pozdrav za Saru Božić, Lorisa Bardaka i Dariju Miljenović. Evo, to su fanovi, pratitelji, gledatelji, kako god hoćete, i prijatelji ujedno, koji su mi se javili, evo, da će doći u Delnice posjetiti mene i Slavena, pa ćemo otići na kavicu. Također, lijepi pozdrav i za Ivu i Miju Hrustek. Evo, taj komentar je stigao na Facebook, nova pozdravna poruka. Ivu i Miju Hrustek. I tako dalje. Pozdrav i mojem vjernom stalnom pratitelju preko 3 i 4 godine sa samog Facebooka, a to je Drago Sulić iz Zaprešića. Lijepi njemu pozdrav i, dragi moji, prvi krug pozdrava je gotov. I svima vama kojima sam zaboravio uputiti pozdrav, i vama lijepi pozdrav. Mislim, nisam zaboravio, nego nisam stavio na popis. Jer treba malo uzeti olovku i papir u ruke i početi zapisivati te sve osobe koje treba pozdraviti. A evo, kako rekoh, ja ne stignem iščitati sve komentare na svim društvenim mrežama, posebno na TikToku, za rođendane pozdrave. Stoga evo, napominjem još jednom, svi vi koji želite pozdrav, čestitku, pošaljite mail ili negdje drugdje poruku, onako, da mi je prije uočljivija. I bliži se 10 minuta trajanja ovoga videa. I ja ću vas sve lijepo pozdraviti. Čuvajte se, mazite se, pazite se. Živjeli, evo, ja ću nazdraviti uz kavicu sa vama, online kavicu, i vidimo se uskoro u novim emisijama, videima, skečevima, zabavnim kreativnim emisijama. Obnovit će se uskoro moj program. Naravno, u nekim sadržajima sudjelovat će i prijatelj Slaven Gašparac, to se podrazumijeva. Ne moram više reći Gašparac, dovoljno je da kažem Slaven i svi će znati o kojem Slavenu se radi. I čak je popularnost mene i Slavena došla tako daleko da je čak jedan poznati pjevač u Srbiji, Relja Popović, stavio na Instagram objavu na story mene i Slavena, izdvojio je iz jednog videa jedan lijepi kreativni dio, jednu lijepu scenu kada smo pili kavicu sa kapućinom u gradskoj upravi grada Delnica. Eto, dragi moji, to je to. Uživajte u programu i živjeli!